dan, dobrodošli u drugi Artlesov umjetnički generator. Na ovim tutorialima bavit ćemo se izvedbom, odnosno načinima na koji možemo uzeti neki književni ili bilo koji drugi predložak i pretvoriti ga u neku sekvencu koja uključuje pokret, uključuje rad sa imaginacijom i uključuje eventualno nekakav završnu sekvencu koja će onda proizvesti nekakvo svoje značenje ili nekakav dojam kod gledatelja ili makar samo zabaviti vas dok radite na tome. Na početku ću napomenuti da je ovaj tutorial namijenjen početnicima i sadrži samo nekakve osnovne ideje i prijedloge u biti kako pristupiti radu s tijelom. Polazišna točka našeg rada jeste priča Željka Zorice Tijelo je najbolja kuća. Priču možete naći na stranicama, tako da se nećemo sada njom u detalje baviti. Isto želim naglasiti da nam priča služi više kao nekakva inspiracija i polazišna točka, dakle da se ne bavimo prepričavanjem priče kroz pokret, nego uzimamo samo neke elemente koji nas zanimaju. Međutim, sam naslov je izuzetno zanimljiv i inspirativan, rekla bih. Znači, Tijelo je najbolja kuća jeste jedna poetična konstatacija, vrlo točna, o tome u biti šta jeste naše tijelo. Ono što je zanimljivo za iščitavanje i daljnju nekakvu edukaciju jeste uopće pristup tijelu i teme koje su vezane uz naše tijelo i kako ih kroz povijest i kroz različite društvene znanosti tretiramo kroz povijest. Međutim, sada ovdje nećemo ulaziti u to dublje, nego ću ja samo reći da je tijelo u biti naš jedini način da imamo svijet, kako je rekao jedan filozof Merleau-Ponty. Drugim riječima, mi ne možemo percipirati stvarnost van našeg tijela, mi ne možemo spoznati stvarnost van naših osjetila, koliko god ta osjetila bila možda manjkava. Tako da ono gdje smo u prostoru u određenom trenutku je jedini naš način sudjelovanja u svijetu, koji je vezan uz to kako percipiramo, ali i to kako djelujemo u svijetu. Upravo zbog toga ovu radionicu, ovaj tutorial počinjemo sa kratkim upoznavanjem sa vlastitim tijelom. Ono što ćemo za početak napraviti, znači možete leći ili možete sjesti, ali probat ćemo se umiriti potpuno. Moram napomenuti isto tako da u ovom tutorialu ću ja jako brzo proći taj dio, to inače možete ako radite sami raditi u nekakvom svom puno lakšem tempu. Ali za početak, evo, znači opustimo se potpuno u bilo kojoj poziciji koja nam je ugodna. I naprosto usmjerimo pozornost na disanje. Ne na način da mijenjamo dah, nego na način da promatramo dah. I kada smo se negdje smirili i kada smo smirili našu pažnju i kada nam misli nalete na sve strane, krenemo od vrha glave prema dolje. Znači samo promatramo kakav je osjećaj u našem tijelu trenutno. Što znači da kako se spuštamo dolje niz vrat leđa, niz ruke, niz prsni koš, u biti zapažamo postoje li nekakve tenzije u tijelu. Isto tako zapažamo osjete poput hladnoće, topline, eventualnog ježenja, stisnutosti mišića. Kada dođemo dolje, znači zapažamo kako nam težina ide u pod, gdje nam bedra dodiruju pod, kakav je taj osjećaj. Drugim riječima, koncentriramo se na sve informacije koje nam tijelo u ovom trenutku pruža. I kada ste proveli neko vrijeme u tome i na neki način vratili pažnju iz okoline u tijelo, samo na brzinu prođite ponovo od vrha glave do prstiju i primijetite koji dio tijela vam je eventualno drugačiji, u smislu neopušten, u nekom grču, tenziji, ili možda previše opušten,
Znači, drugim riječima, odaberite neki dio tijela. Ja ću odabrati ramena. I krenite ih pokretati. Ono što je bitno naglasiti je u stvari da možete krenuti i od minimalnog i svakako radite sa ugodom. I probajte naprosto istražiti što sve možete napraviti s tim pokretom. Probajte ga izvesti na različite načine i isto tako dati ga malo u prostor. Znači, možete ga odvesti prema podu, možete se dići gore. Iz bilo kojeg tijela da radite, imate puno mogućnosti. I kada ste istražili koje su sve mogućnosti, odaberite jednu varijantu i kasnije ju razrađujte. U smislu, ako pomičete ramena, to možete raditi na agresivan način, brzi, možete raditi izuzetno sporo, možete krenuti sporo pa ubrzati. Isto tako možete dići ramena kao da želite nekom prijetiti, ili možete dići ramena kao da želite reći da nemate pojma o čemu se radi. Možete to učiniti bez energije, s jednim ramenom, s oba ramena. U svakom slučaju malo se poigrajte sa vlastitim pokretom, vidite što sve on može postati. Ono što je u biti zadatak da u stvari vidim što taj jedan pokret koji je proizašao iz mog osjećaja, iz moje nekakve unutarnje želje da pokrenem određeni dio tijela, šta taj pokret sve može postati. Znači, on može biti brzi, grčevit, spori, ekstremno nježan, on može biti mazan, on može biti agresivan, on može biti ujednačen ritmički, on može biti krenuti brzo, završiti sporo. Vi možete taj pokret raditi, znači, dok ležite na podu ili dok ste gore, možete ga raditi dok hodate, možete ga raditi dok stojite, možete ga raditi naslonjeni uza zid. Znači, apsolutno predlažem da sa vašim pokretom napravite sve moguće varijacije i u ritmu i u nekakvoj kvaliteti. Znači, možete ga napraviti kao da se krećete kroz vodu. Možete ga napraviti kao da vam je jako vruće, da vam je jako hladno. Kao što sam rekla, na podu, uz zid, na sve moguće načine. I na taj način ćete u biti, držeći se jedne strukture, nečega što je izašlo iz vas, već napraviti puno varijacija istog. Kada ste to napravili, odaberite jedan od tih pokreta i samo mu dodajte intenciju. U smislu, točno si definirate što kroz pokret želim reći. Da li želim odustati od nečega, da li želim zapeti za nešto, da li želim iskazati svoje slaganje, neslaganje, da li želim, komunicirati neku nježnost ili ljubav ili možda nekakav bunt. Dakle, zadajte si različite načine na koji možete pokret iznijeti i možete si slobodno i stvoriti nekakvu sekvencu da tipa krenete spoda sporo pa se ubrzavate prema gore ili obratno, sad ovisno o tome s kojim dijelom tijelom ste radili i što se dogodilo u vašem istraživanju. Vidite šta pokret može sve biti, s tim da mu zalijepite neko drugačije značenje za vas i neki drugi vid komunikacije za vašu okolinu. I već ste s tom jednom minimalnom stvari postigli čitavu nekakvu lepezu. Ono što možete na kraju složiti je doslovno sekvenca od istog pokreta gdje se pokret ponavlja recimo sporo, pa se ubrzava, pa se sa poda diže gore na noge, se dignete pa stanete uza zid. I onda kroz repeticiju te sekvence mu možete mijenjati intenciju. Znači, možete njime željeti reći nešto jako nježno ili nešto jako agresivno, ili pokazati zbunjenost ili pokazati odlučnost. I dobili ste neki kontinuitet koji može unutar same te sekvence onda značiti puno toga. Nakon tog procesa vi naprosto donesete odluku što želite time,
komunicirati i koji su najbolji načini, koja je najbolja brzina, koji je najbolji tempo, koja je najbolja kvaliteta i gdje je najbolje biti pozicioniran u smislu da li ja krećem spoda pa se dižem ili sam gore na nogama pa se spuštam na pod. Znači puno je tu nekakvih nijansi koje vi možete iskoristiti, a da ste krenuli u biti samo od nekakvog unutarnjeg osjećaja vlastitog tijela.